Tako je, Igor, ovdje je već sad sigurno više od 1000 ljudi, vruće je, živo je. Atmosfera, reklo bi se, nešto malo manje euforična nego kad su objavljeni rezultati izlaznih anketa, ali i dalje još vrlo dobra. Razlika u glasovima koje na temelju ovih prvih neslužbenih rezultata DIP-a je dosta velika u korist Ive Josipovića, ali i dalje nešto manje nego što su predviđale ranije ankete. Sa mnom je europarlamentarac HDZ-a gospodin Andrej Plenković. Dobro večer. Dobro večer. Recite, kako ste zadovoljni ovim prvim rezultatima iz Državnog izbornog povjerenstva? Pa vidi se da se ta razlika smanjuje, kako se budu povećavali ukupno zbrojeni glasovi diljem Hrvatske. Mislim da će biti na kraju vrlo neizvjestan rezultat prvoga kruga i idemo prema onim procjenama koje su imale izlazne ankete u 7 sati. Recite, dakle, obično se smatra da bi ovi glasovi koje je dobio gospodin Ivan Sinčić, a njih je doista puno, mogli se preliti gospodinu Josipoviću, dok se nekako smatra da bi se automatizmom glasovi Milana Kunđića mogli preliti vašoj kandidatkinji. Slažete se vi s tom analizom? Ja sam uvjeren da će svi birači koji su dali podršku u prvom krugu kandidatu Milanu Kujundžiću na kraju završiti kao glasovi Kolinde Grabar-Kitarović, kao zajedničke kandidatkinje desnice i desnoga centra, u to sam uvjeren. Što se tiče glasova koji su dati kandidatu Sinčiću, čini mi se da su to prije svega protestni glasovi, glasovi onih ljudi koji su svojevrstan antisistemski glas dali ovim putem i nisam siguran koliko će uopće tih birača u drugom krugu izaći. Međutim, ono što je bitno, njihova je poruka promjena. A promjena na ovim izborima je umjesto predsjednika Josipovića, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Je li vas iznenadio taj rezultat gospodina Sinčića? Neki su danas vukli paralele sa situacijom iz 2005. godine kada je jako dobar rezultat proizveo i gospodin Boris Mikšić. Pa ne bih toliko uspoređivao, mislim da je u to doba gospodin Mikšić imao jednu drugu optiku, a kandidat Sinčić je zaista u ovom trenutku išao kompletno protiv mainstreama, protiv svojevrsnoga uhodanoga načina funkcioniranja, dakle, glavnih političkih stranaka, i zato mi se čini da je to možda na mladosti i na tu svojevrsnu agresivnu retoriku dobio određenu potporu. Međutim, na ovim izborima to osim političkog marketinga se neće ni na koji način prevesti u mandate. U svakom slučaju vidjet ćemo što to znači kasnije za parlamentarne izbore, ali ja bih tu prije svega čestitao našoj kandidatkinji Grabar-Kitarović koja je vodila izvrsnu kampanju, na kraju ostvarila u prvom krugu puno bolji rezultat nego što su ankete govorile i siguran sam da bi se predsjednik Josipović jako trebao zabrinuti s ovim rezultatom nakon 5 godina mandata. Na kraju još jedno pitanje. Činilo se do sada da je vaša kandidatkinja bila dosta suzdržana u ovim sučeljavanjima koje su bila do sada. Mislite li ona da u duelu 1-1 može dobiti predsjednika Josipovića? Pa ovo su bili, dakle, preliminarni razgovori sa više kandidata koji su vođeni na određeni način i umjereno u izravnim sučeljavanjima kao i u svim zemljama kada se predsjednika bira u drugom krugu. Tada kandidatkinja i kandidat trebaju pokazati sve ono što zaista kane učiniti kao predsjednica u pravom sučeljavanju drugoga kruga i zato mi se čini da ona ima veliku šansu da dobije potporu jer hrvatski birači žele promjenu. Loša vlada Kukuriku koalicije SDP-a, HNS-a i partnera definitivno pokazuje da nakon i dva europska izbora i lokalnih izbora hrvatski narod želi promjenu, a to će imati materijalizirati prigodu u drugom krugu predsjedničkih izbora.